Dobrodošli. Zdravlje nije samo nešto što želimo postići. To je put, avantura na kojoj svaki dan slavimo nove pobjede. Iza ovog kanala stoji sjajan tim stručnjaka, liječnika, nutricionista, profesora i istraživača. Svima nam je cilj isti, pomoći vam da živite bolje, zdravije i sretnije. A što je onda naša misija? Želimo vam beskompromisno pomoći da shvatite svoje tijelo i donesete najbolje odluke za svoje zdravlje. Uspješni smo samo ako i vi uspijete. Svaki dan smo tu, uz vas, da vas podržimo znanjem i najnovijim medicinskim dostignućima. Pretplatite se i postanite dio naše zajednice u kojoj zajedno rastemo.